Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Ko je Jagmur Yüksel, koja je za 2 godine uspjela da oduzmi cijeli svijet? Koliko je mi kao njeni fanovi poznajemo? Pa šta je sa glumačkim talentom Jagmur Yüksel? Jagmur Yüksel, čija zvijezda blista među mladim generacijama. Rođena je 21. januara 2002. godine u okrugu Merzifona u Amasaj. Gospođa Jagmur je porijeklom iz Amasije i možemo reći da je odatle dobila svoju ljepotu. Otac preljepe glumice je mali trgovac, majka domaćica, a ima i mlađu sestru. Jagmur Yüksel, koja je studirala na odjelu za bolničarke, odnosno medicinske sestre, privlači pažnju svojim talentom, umjetnosti i zdravstvu. Gospođica Yüksel, koja sve fascinira svojom ljepotom, kao i svojom glumom, sada uzima časove glumi kako bi se poboljšala. Poznato je da lijepa glumica nastavlja svoje glumačko obrazovanje na fakultetu. Jagmur, koja je svoje prvo glumačko iskustvo stekla u velikoj produkciji poput Krvavog cvijeća osveta, kada je imala samo 19 godina. I uspjela je biti izabrana svojom odličnom glumom u seriji. Daje joj glumačku pravdu kao glavnu ulogu. Mladi talenat koji proživljava najsjajnije godine svoje karijere sa likom Dylan u TV seriji Krvavog cvijeća osveta. A također dijelit će scenu sa Firotom Selikom u džinovskoj produkciji pod nazivom Oscara nagrađene scene, koja će se održati ovog mjeseca. Preljepa glumica koja mnogo voli životinje uživa u druženju s njima. Jagmur Yüksel, koja voli gledati stare turske filmove, obožavatelji Kemala Sunala. Popularna glumica do danas nije bila u braku. Iako se ime preljepe glumice posljednjih mjeseci počelo spominjati sa njenim bivšim kolegom Goksalom Kajhanom, ona to nikada nije potvrdila. Jagmur Yüksel, koja je do sada na vrhu mnogih važnih dodjela nagrada, uspjela je biti najbolja u najlegendarnijim nagradama godine i zlatnog 61. nagrade, posebno na drugoj dodjeli, Crystal City nagrada. Dakle, mislite li da je uspjeh Jagmur Yüksel slučajnost? A vi ako imate nešto da dodate o ovoj glumici, možete to podijeliti sa mnom u komentarima. Hvala vam što ste gledali moj video. Vidimo se u sljedećem. Veliki pozdrav!